Županijskog državnog odvjetništva u Slavonskom Brodu, jedna osoba je uvedena, državna je Republike Hrvatske, mlađa punoljetna osoba, zbog postojanja osnovne sumnje da je počinila kazneno djelo teške tjelesne povrede sa ozljede sa posljedicom smrti. Ja sam ga osobno ispitao u svojstvu okrivljenika. Mogu reći samo da je on dao obranu, znači nisam ranio trupno. I nakon toga predloženo je sucu istrage Županijskog suda u Slavonskom Brodu određivanje istražnog zatvora iz razloga moguće opasnosti od utjecaja na nekoliko svjedoka. To je sve što vam za sada mogu reći. Pa istražni zatvor će može biti određen u roku od 10 dana, međutim, ukoliko ste doci budu ranije ispitani, bit će to ispitani. Otišao je prijedlog, sucu istražni za uređivanje istražnog zatvora. Nakon toga uvjetljen je to će sudac istražni koji su bili podnijeti. Nakon toga bit će donijeti rješenje preuzim istrage da ispitamo sve okolnosti predmeta. Mislim smo dobro. Ipak je radila jedna mlađa osoba, kao što svi znamo. To je to što mi ima da se priča.